Brojni su infrastrukturni, gospodarski i društveni projekti realizirani u godinu dana na području općine Vrpolje, a za neke od najvećih ova je općina iz nacionalnih i EU fondova povukla više od 2 milijuna kuna. Istaknula je to općinska načelnica Vrpolja govoreći na svečanoj sjednici općinskog vijeća o ostvarenome u prigodi proslave dana te općine. Znači, tu su projekti od rekonstrukcije Grobljanske ulice u Starim Perkovcima, od rekonstrukcije stare škole u poslovno-stambenom građevinu u Čajkovcima, od izgradnje pješačkih staza u Vrpolju, razne projektne dokumentacije za izgradnju vatrogasnog doma u Starim Perkovcima, od rekonstrukcije Hrestegovačke ulice u Starim Perkovcima. I nastavljaju i dalje. U planu je do kraja godine niz projekata koji će, kaže načelnica, značiti napredak u svim segmentima života u općini Vrpolje. Ja sam osobno zadovoljna sam i s ovim novim zakonom o financiranju jedinica lokalne uprave i samouprave, gdje smo mi kao općine, odnosno gradovi, isto i kao županije, znači dobili određena sredstva s kojima upravo možemo raditi projektnu dokumentaciju, a možemo jednim dijelom i vršiti izgradnju određenih objekata, projekata, komunalne infrastrukture, gospodarske infrastrukture i već svega onoga što smo zastavili. Dobra vijest je i da je općina Vrpolje jedna od rijetkih slavonskih općina u kojima nema puno odlazaka stanovnika. Naprotiv, bilježe se nova doseljavanja. Nama se dogovorilo sada da ćemo imati više upisane djece. Određene kuće kupuju i susjednih općina, iz grada Đakova, iz Rizivojne. Znači, dolaze mlade obitelji sa svom djecom, tako da smo, što se toga tiče, dosta zadovoljni. Isto tako što se gospodarstva tiče, imamo sad ovdje našeg bravar Monta koji zapošljava nekih 80 djelatnika i svakim danom sve više i otvaraju se određeni obrti. U ovoj općini ističu čelni ljudi vlada sloga i sve odluke od vitalnog značaja za život stanovnika donose se u suglasju svih općinskih vijećnika, neovisno o stranačkoj pripadnosti. Vijeće funkcionira odlično, imamo 13 vijećnika, od toga 9 HDZ, 3 Most, 1 SDP, odluke su gotovo sve jedno. Znači, sve se dogovaramo, svi prijedlozi, znači oporbe se usvajaju koji su realni, tako da stvarno imamo super suradnju. Predsjednik je zadovoljan i stanjem u općinskoj blagajni, na raspolaganju je gotovo 7 milijuna kuna. Više nego prošle godine. Posla uvijek ima, evidentan je stabilan kontinuitet rada izvršne vlasti, načelnica Zmajić gazi peti mandat. Ustanova kao regionalna uprava ne bi mogla funkcionirati da nema tako dobre suradnje sa načelnicima. Jedan dobar primjer može biti općina Vrpolje i načelnica Ankica Zmajić radi jako dugo ovaj posao. Nju stanovnici Vrpolja izabiraju na izborima, što u stvari dokazuje njenu vjerodostojnost i dokazuje da ona dobro radi svoj posao. I to je posao koji se ne radi populističkim govorima, nego konkretnim djelima, naglasio je saborski zastupnik Marko Šimić. Čestitat ću načelnici i njenim suradnicima na svemu onome što su napravili u ovome mandatu i prethodnim mandatima, poželjiti im, dakle, još dug period služenja ovoj općini, ovim ljudima koji su sve to vratili na lijep način kroz razno razne priredbe na kojima sam sudjelovao, poštivajući ovu općinu i radeći na njenu dobrobit. A ono kako se mi borimo protiv populizma najbolje pokazao ovaj tim, a to je rad. Rad kojim su općinu zadužili brojni zaslužni pojedinci i kolektivi. Zato se onima najzaslužnijima ove godine po prvi puta općina odlučila odužiti javnim priznanjima i nagradama, prigodno uz 25. obljetnicu osnutka općine Vrpolje. Poljoprivrednik Krunoslav Zmajić, vatrogasac Ivan Novoselović, donator Matija Bogdanović i autoprijevoznik Ipilana Kulaš dobili su godišnje nagrade. Zahvalnice pak KUD Ravnica iz Starih Perkovaca i Lovačka udruga Srna iz Čajkovaca, a nagradu za životno djelo općina je dodijelila dugogodišnjem učitelju, aktivnome mještaninu u svim segmentima života i prvome načelniku općine koju je praktički i utemeljio, 83-godišnjem Marku Ančiću. Za nagradu za životno djelo općine Vrpolje osobno sam predložila gospodina Marka Ančića, utemeljitelja ove općine, prvog načelnika i onaj koji je zaslužan da bi općina Vrpolje i bila općina. Općina koja je na ovom području, točnije na samoj granici dvije županije, Brodsko-posavske i Osječko-baranjske, slovi kao jedna od najrazvijenijih. U prigodi dana općine spremnost na najveće izazove pokazali su i vatrogasci. Vrpoljački DVD izveo je demonstraciju gašenja požara na visini.